diplomirani psiholog, radila sam godinama na odsjeku za maloljetničku delinkvenciju i kroz to sam se kroz praksu susretala sa primjerima koji se tiču romske djece, romske populacije, a posebno romskih djevojčica. Radeći na tim predmetima godinama i posmatrajući, prosto sam kao profesionalac uvidjela da je drugačiji stav, da je drugačije postupanje, da se prosto drugačije tretiraju ti, ajde da tako kažem, predmeti. Mi kažemo predmeti, nisu tu predmeti, to su ljudske sudbine, to su neka djeca. Svi su djeca, znate. Tako da negdje radeći, kao što sam već rekla, godinama, na tome shvatila sam da postoji potreba da se na ovom pitanju ipak malo poradi, da se podigne svijest ljudi o tome, da se podigne svijest profesionalaca, da damo svi malo više od sebe truda, da se nešto uradi za ovu populaciju. Imamo priliku da pričamo po prvi put pred predstavnicima institucija, akademicima i studentima o kulturi, istoriji, tradiciji Roma, a cilj nam je da smanjimo predrasude. Jel, ako uspijemo smanjiti predrasude kod predstavnika institucija i akademika, ja se nadam tada da ćemo i kod običnog građanina uspjeti smanjiti predrasude prema mom narodu. Većinom smo mi navikli da nama predstavnici institucija nešto priče i da mi njih slušamo, a sada je malo uloga drugačija i obrnuta. Projekat koji će zasigurno dati svoj rezultat i svoj efekat u edukaciji, a prvenstveno osvješćavanju i senzibilizaciji policijskih službenika prilikom postupanja i rada sa pripadnicima romske zajednice. Sa druge strane, očekujemo da kroz ulične kampanje podigne se svijest građana o potrebi zaštite prevashodno djece romske zajednice od nekih karakterističnih krivičnih djela i prekršaja kao što su trgovina ljudima u cilju seksualne eksploatacije, prosjačenja i tome slično. Dok sam bila mala, zasigurno je to bio Bruce Lee, ja sam mislila da ću biti Bruce Lee u ženskom rodu. Kasnije, Coco Chanel mi se izdvojila, znači također žena koja nema nikakve veze sa mojom profesijom, ali mi se izdvojila kao žena koja je donijela neku promjenu i mislim učinila neki početni korak u možemo sigurno reći jačanju ravnopravnosti između muškarca i žene uvođenjem nekih modela koje su za žene u tadašnjem periodu bile nepojmljive, neprihvatljive. Osoba koju se izuzetno divim je gospođa Jane Townsley, bivša predsjednica Međunarodne asocijacije žena u policiji. Žena koja ima nevjerovatnu energiju i žena od koje sam jako puno naučila. Kako se boriti za svoje mjesto, kako lobirati, kako se boriti za svoje kolegice, kako djelovati na teritoriji cijelog svijeta, da kažem, i donositi, uticati, donositi odluke, biti primjer drugima. Ja cijeli život vjerujem, ako želimo da budemo, ako želimo promjenu svijeta, mi treba da budemo ta promjena, tako da kada sam prije nego što je uopće osnovano udruženje Romaniće i putovala sam dosta po seminarima i edukacijama i vidjela sam žene koje radi fantastične stvari u BiH i tako nešto sam poželjela da se radi u mom gradu Prnjavu.